Predsjednik 90-ke i zaslanik u Domu naroda Parlamentarne skupštine BiH Ilija Cvitanović vjeruje kako će se političke poruke koje dolaze iz Republike Srpske smiriti, a ističe kako je visoki predstavnik postupio odgovorno otkazivanjem svog posjeta Banjoj Luci. Procjenjujem da je kao odgovoran čovjek procijenio da bi to bilo dodatno dolijevanje ulja na vatru i smatram da je to jedan okej i korektan potez u cilju smirivanja tenzija u Bosni i Hercegovini. Što se tiče povlačenja predstavnika Republike Srpske iz institucija Bosne i Hercegovine, mislim da bi to bio jedan apsolutno neprimjeren čin, vrlo neodgovoran i koji bi jako utjecao na živote svih građana, prvenstveno Republike Srpske, stoga smatram da će prevladati razum, da će se sjesti za stol i doći do ključnih političkih dogovora. Cvitanović očekuje intenziviranje pregovora oko izmjena izbornog zakona, a kazao i kako postoji dogovor unutar Hrvatskog kluba u Državnom domu naroda za plan B. Dakle, mi imamo dogovor u klubu Hrvata u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Ako se proces otegne da mi preko Doma naroda pokrenemo proces promjena izmjena izbornog zakona i djelomičnih izmjena Ustava Bosne i Hercegovine, ja se držim termina i smatram da su ljudi koji su preuzeli odgovornost, koji čine većinu, odgovorni i da ćemo do nove godine promijeniti izborni zakon na temelju zahtjeva i hrvatskog naroda, a i presuda Europskog suda za ljudska prava. Testirat ćemo te dogovore. Ja očekujem od predstavnika HDZ-a BiH da oni intenziviraju te razgovore, jer oni čine većinu na razini Bosne i Hercegovine i njihov odabir su partneri koje imamo u ovom trenutku. Stoga ih pozivam da krenemo u akciju, vrijeme je, nemamo više vremena čekati. Za predsjednika 90-ke je posljednja presuda Europskog suda za ljudska prava u predmetu Kovačević protiv BiH je potpuno deplasirana. Potpuno za mene presuda politička, ništa značajno. Dakle, čovjek je utvrdio, apelirao da se utvrdi da je diskriminiran. Pa diskriminiran sam i ja. Nemam pravo glasa u Republici Srpskoj, zato imam u federaciji. Ali pogotovo je to upitno obzirom na apelanta koji ne zna kojoj nacionalnosti pripada. Jedne izbore Hrvat, druge Bošnjak, treće Srbin. Tako da što se mene tiče, potpuno nesuštinska presuda. Zaključio kako se o eventualnim ustavnim promjenama za sad da nije previše razgovaralo u državnom parlamentu.